Je pozdrav, a u ovom videu imamo zadanu funkciju f od x je koren iz 1 minus x minus koren iz x plus 2. Prvo, trebamo odrediti domenu funkcije f i zapisati je kao interval. Drugo, trebamo riješiti jednadžbu f od x je 0. A ovo nije teško. Izraz pod korijenom, da bismo dobili realno rješenje, taj izraz mora biti veći ili jednako 0. Znači 1 minus x veći ili jednako 0, dakle minus x veći ili jednako od minus 1. I kad dijelimo ili množimo ovu nejednadžbu s negativnim s minus 1, dobit ćemo x manje ili jednako od 1, dakle znak se okrenuo. I imamo i drugi korijen, x plus 2 također mora biti veći ili jednako od 0, dakle x veći ili jednako od minus 2. Dva uvjeta, oba smo riješili, naši x-evi moraju zadovoljiti i jedan i drugi uvjet. Dakle, 1 minus 2 moraju biti manji ili jednako od 1 i veći ili jednako od minus 2. Gdje su jedni i drugi? Između minus 2 i 1. To je domena funkcije. Od minus 2 do 1. Kakva je zagrada? Uglata. Zato što x smije biti jednak 1 i veći ili jednak od minus 2. Dakle, rubovi su uključeni. Drugo, izjednačimo funkciju s nulom i riješimo. Dobimo rješenje. Dakle, korijen iz 1 minus x minus korijen iz x plus 2 da je jednak 0. Kako bismo ovo riješili? Bilo bi zgodno da se riješimo korijena kvadrirati. Pazite, možemo teoretski, ali ćemo zakomplicirati sebi život. Zašto? U ovom slučaju, kako se kvadrira? Zamisli se uvijek da je lijeva strana u zagradi na kvadrat i desna. Ali ovdje su dva člana. Pa ćemo dobiti prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. To ne želimo. Šta ćemo učiniti? Prije kvadriranja bih ja jedan korijen ostavio lijevo, a drugi desno. Dakle, ovaj korijen prelazi na drugu stranu. Kad pređe, ostaće ovaj lijevo, jednako je ovaj ovdje korijen. Ja ću sad odmah da ne gubim vrijeme. Evo ga. To je to. I sad ću kvadrirati. Dakle, cijela lijeva strana u zagradi na kvadrat, kvadrat i korijen se krate, dobijem 1 minus x, jednako je, a isto tako i desna, x plus 2. Nepoznanice lijevo, to je ovaj minus x, i još ovaj minus x će biti minus 2x-a, jednako je 2 i ovih minus 1 je 1. Dakle, x jednako je minus 1 polovina. Je li ovo odmah automatske rješenje? Odgovor je ne. Mi moramo provjeriti, budući da smo kvadrirali, postoji mogućnost da smo dobili višak rješenja. Mi moramo provjeriti je li ovaj naš x u domeni. Znači, ova funkcija je definirana samo za x od minus 2 do 1. X je minus 1 polovina, se zaista nalazi u tom intervalu i dakle to je rješenje ove jednadžbe f od x je 0. Da smo slučajno tu dobili rješenje x je 3. Funkcija nije definirana u točki 3, prema tome to ne bi bilo rješenje našeg zadatka. Hvala što ste gledali ovaj video.